povodom obilježavanja mjeseca borbe protiv ovisnosti Splitsko-Dalmatinski župan Ante Sanader posjetio je dom za ovisnike zajednice Susret terapijski centar Čijovo. Vrata doma za ovisnike zajednice Susret na Čijovu otvorila je VD ravnateljica ustanove Bernardica Juretić. U mjesecu borbe protiv ovisnosti Bernardica je predstavila Splitsko-Dalmatinskom županu Ante Sanaderu program psihosocijalne rehabilitacije Projekt Čovjek. Projektu je na prvom mjestu osoba i nije vjersko svjetonazora s ciljem uspostave i održavanja trajne abstinencije. Ono što je bitno u tom projektu, zapravo sam naziv projekt čovjek, to znači da on tretira osobu kao cijelinu e, i psihološki, i fizički, i duhovno. Nijedna dimenzija nije zapostavljena. I... Projekt čovjek nije samo orijentiran ovisnicima o heroinu, već i uživateljima ostalih opijata te ovisnicima o kocki. Međutim, posljednje godina broj štičenika opada. Nažalost, ne zbog smanjenog broja ovisnika, već zbog substitutijske terapije koja smanjuje motivaciju odvikavanja prije nekih dvije godine dvije pogodne u cisti velikoj smo otvorili prihvat za ovisnik odnosno konzumente koji su na substitucijskoj terapiji da bismo ih motivirali da dođu u terapijsku zajednicu jer on kad ima substituciju kad može biti doma na toplome mu se čisti fino ima mama servis zašto bi on došao u terapijsku zajednicu da njega pod navodnike neko maltretirati. u terapijskom centru Čivot trenutno je 16 štićenica između 21 i 37 godina iz raznih krajeva Hrvatske od toga najviše iz područja split sa štićenicima rade tri terapeutkinje koje su također bivše ovisnice. U stručni grupni individualni rad program njihove psihosocijalne terapije uključuje i radnu terapiju te stjecanje socijalnih vještina kroz kreativne radionice, edukaciju, seminare te športske i ostale aktivnosti. Pa ovdje uglavnom sve programiram no zvonom, znači ujutro ustajanje, imamo doručak, onda poslije doručka, ne znam, radimo u radionama do 12 i onda poslije opet idemo na ručak, imamo popodnevni odmor gdje spavamo sad, sat i pol i opet se radi do na večer do 7 i onda su dalje te grupe s operaterima što imamo i tako uglavnom. Nedjelja i subota nam je slobodna gdje imamo ono vrijeme za sebe, pogledamo film, nešto napravimo i tako. Štićenice doma same održavaju kuću, a u suradnji sa turističkom zajednicom Trogira rade keramičke figurice. Keramiku je prva počela raditi Ivana Kovač, čiji miše Kovača za vrijeme svog boravka u domu. Danas imaju i posebnu peć za pravljene keramičkih figurica. Štićenice mogu proći i informatički tečaj koji se regularno upisuje u radnu knjižicu. U dogovoru sa školama mogu napraviti prekvalifikaciju ili završiti školu, a jedna od štićenica studira na fakultetu u Splitu. Plaćanje prevoza do škola i fakulteta dolazi iz vlastitih izvora te različitih donacija. Nažalost, najmanje mogu pomoći sami roditelji. Splitsko-Dalmatinska županija također svake godine pomaže projektu i samome domu. A dobro, u okviru mjeseca borbe protiv ovisnosti smo danas ovdje i jedan dobar centar, vidi se da je rad prisutan u svakom dijelu ove kuće, red u rednosti, samo pohvala evo, zajednici i ljudima koji ovdje Vrijeme potrebno za rehabilitaciju po ovom programu je dvije godine. Štićanice se osposobljava za samostalni život u vlastitom okruženju i društvenoj zajednici. Veseli činjenica da program potvrđuje uspješnost kod 80% polaznika, a onih 20% koji se vrate svom poroku u vrata doma uvijek su otvorena. U Splitsko-Dalmatinskoj županiji i gradu Splitu upriličeni su prijami za zapovjednika šeste flote SAD-a viceadmirala Henrija Herisa. Zamjenik župana Visko Haladić primio je zapovjednika šeste ratne flote mornarice Sjedinjenih američkih država viceadmirala Herija B. Herisa mlađeg te njegovu pratnju. U pratnji viceadmirala bili su i časnici Hrvatske ratne mornarice kapetan bojnog broda Marin Stošić i bojnik Jurica Vukušić. Visko Haladić upoznao je viceadmirala s našim gradom, županijom i spomenicima kulture te povijesti koja je prepoznata na svjetskoj razini. Viceadmiral Heris pohvalio se kako je već bio u Hrvatskoj prije 24 godine, te mu nisu nedostale riječi hvale za našu malu zemlju. Napomenuo je kako je svrha njegovog posjeta održati brojne sastanke sa lokalnim civilnim političkim stanoništom, te će već večeras održati prijem na svom brodu Mount Whitney u 18 sati. Hrvatska i američka mornarica surađuju i pomažu se međusobno dugi niz godina te se nadaju da će tako biti i u budućnosti. U američkoj ratnoj mornarici vjeruju da dijelimo istu viziju očuvanja naših zemalja od prijetnji terorizma, trgovanja ljudima i tome slično što može rezultirati samo zajedničkim otporom. Viceadmiral Harris navodi kako pomorske zemlje trebaju dobre saveznike kao što su Sjedinjene američke države, te partnerstvo kao što imaju kao članice NATO-a samo dodatno pojačavaju prijateljstvo i suradnju naših zemalja. Iz Županije se također nadaju daljne prijateljstvo i suradnju jer mi smo ipak mala država kojoj je potrebno još puno savjeta da bi postala morska velesila i očuvala naše more.